Ili pošta? Kada ćete donijeti? Na vrijeme. Ali još gledam hrabriše i junake ovoga koje će ići, ali kako da kažem, moj ulazak u predsjedničku utrku prije sad već 5 godina je bio odluka ne jednog trenutka, ali jednog razdoblja o kojem sam o tome razmišljao, vidio svu opasnost, veliku opasnost za zemlju, da je vodi isključivo HDZ i od njih instalirana predsjednica na Pantovčaku. Nisam se osjećao, niti jesam nikakav spasitelj, smatrao sam da je to važno radi nekakve ravnoteže u društvu. Krenuo sam od početka konstruktivno, djelatno i verbalno konstruktivno prema Plenkoviću. To ne ide. Dakle, on je navikao raditi isključivo kako on hoće, podvrgavati i počinjavati ljude svojim osobnim, svoj osobnoj volji, raspoloženjima. Ja kao premijer tako nisam funkcionirao, a kao predsjednik nemam drugog načina nego kad malo grubo, drugčije ne ide. Onome ko ti prijeti, onome ko cijelo vrijeme izmišlja, ko te optužuje za ono što sam sustavno radi, to je dio programa, a to je da se sa Ustavom ponaša kao sa iskidanom štracom, sa podrenom krpom, ne možeš drugčije nego oštro. I vidjet ćemo, bit će u stvari zanimljivo, uvijek je zanimljivo. Biće zanimljivo, dakle, ko zna, možda se on osobno ohrabri boriti za taj beznačajni položaj predsjednika Republike, ali tu moraš pobijediti. Tu moraš pobijediti, da, tu nema, kak se dogovorim, zatvorit ćemo, kao što on voli reći, stranačkom članstvu, to znači kupit ćemo, ucijenit ćemo, prevarit ćemo, dakle, tu moraš ići do kraja.